škole Josipa Kozarca i pročitat ću vam priču Čitanje je jako važno, koju je napisala Tamara Vrbanović. Čitanje je jako važno. Kad sam bila jako mala, mama mi je čitala priče, a sad kad sam krenula u školu i naučila čitati, čitam ih sama. Svaki dan po jednu priču. Čitanje ima čudesnu moć. Primivši knjigu u ruku, kao da sam uzela čarobni štapić i njime zamahnula te ušla u čaroliju. Čitajući priče putem na najudaljenija i najmaštovitija mjesta na svijetu, gdje je sve moguće, čak i nemoguće stvari. Nakon svake priče sam veselija i osjećam se bolje, a moja mašta je sve snažnija. Osim toga, čitanje je najzabavniji način učenja i moj brat Darko voli čitati. Najdraže su mu knjige o životinjama. Zna sve zaštićene i ugrožene vrste u našoj zemlji. Zna sve o polarnim medvjedima, šišmišima i klokanima. Želi biti veterinar kad odraste. I moja mama voli čitati, a najdraži su joj kriminalistički romani. Pravi je detektiv jer uvijek pronađe sve što mi po kuće zagubimo. Tata voli čitati povijesne knjige. Kad god odemo na izlet, ispriča nam neku anegdotu vezanu uz mjesto koje smo posjetili. Moja baka najviše voli čitati kuharice. Ostatak obitelji jako je sretan zbog svih novih jela koja isprobavamo. Moja najbolja prijateljica Martina voli čitati kao i ja, a i dječak Lovra koji mi se sviđa. Jučer mi je posudio svoju knjigu, a danas idemo zajedno prošetati moga psa. Čitanje je u moj život donijelo puno boja, radosti i veselja. Zato i ti brzo kreni čitati, a čarolija riječi pobriti.